Dobar dan, evo održali smo redovitu sjednicu predsjedništva, naših županijskih čelnika, zastupnika u Saboru i raspravili aktualnu političku situaciju, sve aktivnosti koje smo provodili u posljednjih nekoliko dana. Dakle, prije svega izvijestili smo kolege o tijeku i dinamici pregovora koje vodimo sa Domovinskim pokretom u vezi formiranja parlamentarne većine i buduće vlade. Također obavijestili smo ih i o razgovorima sa predstavnicima nacionalnih manjina. Evocirali smo, naravno, izuzetno važan politički događaj za hrvatsku obranu, za hrvatsku sigurnost, za hrvatsko ratno zrakoplovstvo, dolazak prvih 6 Rafala iz Francuske, koji su, naravno, strateški događaj i promjena hrvatskog položaja u međunarodnom pogledu, u sigurnosnom obrambenom pogledu, koji nam omogućuje uz dolazak preostalih 6 Rafala do proljeća iduće godine situaciju u kojoj će hrvatsko ratno zrakoplovstvo biti najjače ratno zrakoplovstvo na potezu od Njemačke do Grčke. I time ne samo da smo osnažili partnerstvo sa Francuskom, nego smo na taj način osnažili i naše sposobnosti u okviru NATO, Europske unije i drugih međunarodnih koalicija i naravno stekli sposobnost odvraćanja kakvu Hrvatska nikada do sada nije imala. Mi smo također govorili i o nizu ekonomskih pitanja, od činjenice da je, vidjeli ste, Državni zavod za statistiku revidirao podatke rasta BDP-a u prošloj godini, koje više nisu 2,8, nego su 3,1. Time smo dodatno poslali poruku o snažnom hrvatskom gospodarstvu i brzom, agilnom izvlačenju iz kriznog razdoblja. Današnji podaci Državnog zavoda za statistiku također ohrabruju. Vidimo daljni trend smanjivanja stope inflacije. To je najmanja stopa inflacije od jeseni 2021. 3,7% i taj trend je itekako dobar. A kada tome dodamo onaj podatak da je prosječna plaća za veljaču 1248 eura, što znači da u našim mandatima rast prosječne plaće 500 eura. Vlada je nastavila regulirati cijenu benzina, dizela, plina, sve skupa je to i dalje 10 do 15, odnosno 20-30 centi jeftinije nego što bi bilo da su tržišne cijene. Izvijestili smo kolege i o aktivnostima koje su se odnosile na obilježavanje obljetnice i 4. gardijske brigade i 3. gardijske brigade na kojima su bili naš potpredsjednik vlade, naši izaslanici i ministri. Najavili smo sutrašnju obljetnicu operacije Bljesak. Sutra će po prvi put hrvatski građani, gotovo u svim krajevima Hrvatske, ne baš iznad svakog grada i općina, ali jednog ogromnog broja, imati priliku vidjeti Rafale. Dakle, 2 će letjeti kontinentalnom Hrvatskom, 1 će proletjeti cijelu zapadnu i južnu Hrvatsku, tako da sutra u 9.11. pozivam sve da prate najave Ministarstva obrane, glavnog stožera Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, kad već imamo tako sjajne zrakoplove, red je da ih hrvatski narod vidi i doživi. Također, govorili smo i o danu Karlovačke županije i svim projektima koji se tamo realiziraju, potpori vlade Europskom prvenstvu u džudu, medaljama koje su naše džudašice osvojile, velike čestitke i Barbari Matić i Lari Cvjetko. Evo, to je ukratko ono što je najbitnije. Ako imate neki pitanja, izvolite.